Ivanić gradu je održana središnja proslava svetkovine Svetog Petra Apostola, zaštitnika župe i grada Ivanić grada. Riječ je o višednevnoj duhovnoj i kulturnoj manifestaciji u organizaciji župe Svetog Petra Apostola Ivanić grad, koja tradicionalno okuplja brojne vjernike, građane, udruge i predstavnike društvenog života grada. A uz to obilježavamo i 1100. godišnjicu Hrvatskog kraljevstva, pošto je Ivanić jedan od rijetkih gradova u Hrvatskoj koji ima spomenik podignut prilikom 1000. godišnjice Hrvatskog kraljevstva i godišnjice krunidbe kralja Tomislava. 25 postrojbi se danas okupilo sa područja cijele Republike Hrvatske, znači od Vinkovaca do Bakra, i imamo jednu postrojbu iz Bosne i Hercegovine. Nadam se da će i okupljeni građani uživati u tom bogatstvu hrvatske vojne i baštine i povijesti, jer to je jedinstvena prilika da na jednom mjestu vidimo 25 različitih vojnih tradicija koje su u biti sve služe za promociju hrvatske vojne povijesti i hrvatske vojne baštine. Središnjoj proslavi svetkovine Svetog Petra Apostola nazočio je gradonačelnik grada Ivanić grada Javor Bojan Leš te njegov zamjenik Tomislav Cuvaj. Ivanić grad na današnji dan slavi dan župe. To je vrlo važna stvar i evo, iz godine u godinu mislim da ga i obilježavamo na sve svečaniji i svečaniji način, pa bih onda i rekao da je ove godine stvarno i to dignuto na jednu višu razinu. Uključile su se gradske službe pod rukovođenjem ili da tako kažem nadzorom našeg župnika. Danas ćemo imati i procesiju, također evo i ovdje već tradicionalno sad okupljanje povijesnih postrojba iz cijele Republike Hrvatske. Svečan je to dan za sve nas, dan Svetoga Petra, zaštitnika grada Ivanić grada, i još jedanput svim našim sugrađanima, a pogotovo vjernicima, želim sretan dan župe i da ga sve skupa provedemo u miru, blagoslovu, na misiji, nakon toga i na druženju. U obilježavanje svetkovine Svetog Petra Apostola uključio se Gradski muzej Ivanić grada, postavivši vrlo zanimljivu i poučnu izložbu. Muzej Ivanić grada je pripremio izložbi povodom 1100. obljetnice sad već Hrvatskog kraljevstva, koju posjetitelji mogu razgledati ovaj vikend na otvorenom, znači u parku, ispred crkve oko spomenika kralju Tomislavu. Pripremili smo kratke informacije o začecima Hrvatske države, znači o ranosrednjovjekovnoj hrvatskoj povijesti, o kontekstu u kojem je podignut spomenik kralju Tomislavu 1925. godine u Ivanić gradu, i o Ivanić gradu u tom razdoblju. Svečana procesija vjernika i građana uz sudjelovanje povijesnih postrojbi, gradskih udruga, društava i sportskih klubova ulicama Ivanić grada okupila je velik broj građana Ivanić grada i susjednih općina, dok je središnje svečano misno slavlje ispred crkve Svetog Petra predvodio monsinjor Vlado Košić, biskup sisački. Poseban trenutak koji će se svima zasigurno urezati u sjećanje jest izvedba pjesme Nepročitano pismo, koju su otpjevale članice ženske pjevačke skupine Kulturno-umjetničkog društva Posavski bregi i Marko Novaković uz mladog gitaristu Šimu Tota. Pišem ti pismo voljena kato, nemoj dok čitaš plakati, zato ne brini, bije me strah. U zoru me vode, tako su rekli, 10. satu glavu bi skipli i sa mnom ide ti brat. Javljaju vani večernja zvona da prolazi dan. Čeka nas krvnik i posljednja zora, ni milost ni spas, već na ostren mač čeka nas. Putujem grado bez tebe, bez konja sablje srebrne.
pročitano